gužva u Caritasovoj pučkoj kuhinji u Sisku. Za praznik rada i ovdje se tradicionalno dijeli grah. Po svoj topli obrok redovito dolazi i Dragan. Ostao je bez posla, a treba prehraniti troje školaraca. Jako puno znači jer tu je redovita hrana, redoviti kruh. Ova pučka kuhinja jedina ima listu čekanja. Biskupija i donatori plaćaju 150 toplih obroka dnevno, no to nije dovoljno. Potrebe su puno veće, ne znam sad to reći u brojevima, ali svakodnevno imamo upite i zamolbe za pučku kuhinju koje ne možemo udovoljiti. Od 1990. do danas Sisak je prema procjenama izgubio oko 15.000 radnih mjesta. Tvrtke su godinama uglavnom zatvarale pogone, a novi investitori zaobilazili Sisak. No tome je došao kraj, tvrdi gradonačelnica nekad industrijskog diva. Tri velike investicije u industriji Sisku bi trebale donijeti više od 250 radnih mjesta. Mislim da će 2015. godina značiti preokret u trendovima za grad Sisak i sigurna sam da će svi biti zadovoljni. Zadovoljni zato nisu radnici Sisačke rafinerije. I oni bi nakon radnika željezare umjesto na posao mogli na burzu rada. Sisačka rafinerija trenutačno radi i prerađuje naftu iz hrvatskih izvora. Zalihe su međutim pri kraju, pa je sudbina rafinerije i njezinih 800 radnika posve neizvjesna. Mađarski MOL, najveći dioničar u hrvatskoj naftnoj kompaniji INI, pokušao je zatvoriti Sisačku rafineriju, pravdajući se gubicima. Hrvatska vlada to je privremeno spriječila. Radnici se u nju uzdaju. Vjerujem da bi mađarski premijer to vrlo lako riješio, kao što rješava probleme u svojoj zemlji. Premijer je taj koji treba povući poteze. Potez se pokušava postići kroz pregovore s MOL-om. Vlada traži novi dioničarski ugovor, jer su posljednjim Mađari dobili upravljačka prava, podmitivši bivšeg hrvatskog premijera Ivu Sanadera. Aktualna vlada zbog tog smatra da MOL ne može raditi što poželi, pa tako ni zatvarati rafinerije. Naš stav do godine ima proizvodnje domaće nafte da rafinerija Sisak treba raditi. Jer ima razloga raditi, mi ne možemo kao jedna ozbiljna država dozvoliti da se izvozi sirova nafta, da se uvozi derivati. Sisak bi zatvaranjem rafinerije izgubio stotine radnih mjesta. Postao bi grad u kojem je industrija nekad cvala, a danas se tek spominjala. Ivana Brkić-Tomljenović, Al Jazeera, Sisak.